Zdravo, zdravo, dragi moj. Veliki pozdrav. Malena moja, jednom kada me ne bude, naći ćeš me među zvijezdama. Pratit ću te svake noći i paziti na tebi. Čak i kada nebo bude mračno, ne boj se, ja sam tu. Stavi ruku na svoje srce, tamo ću biti. Zatvori oči, vidjet ćeš svjetlost, meni u zvijezdama. Sve dok misliš na mene, neću te ostaviti. Čak i ako jednu noć zaboraviš, pogledaš u nebo. Znaj, ja ću uvijek sjati. Kad osjetiš tugu, pomoli se. Kad si sretna, podijeli sreću. Ja ću te uvijek čuti. Nikad nemoj da prestaneš da vjeruješ da sam tu za tebi. Čak i kada me ne vidiš, pazit ću na tebi. Uvijek ću biti tvoja zvijezda. Ne daj da te tuga slomi. Uspomene će uvijek biti dio mene i tebi. To ćeš uvijek nositi u tvom srcu. Samo nemoj zaboraviti dodir uspomena. Zapamti, pogledaj u nebo. Ja ću uvijek biti tu za tebi. Čak i ako me ne vidiš. Veliki pozdrav.